U 13. kolu prvenstva Bosne i Hercegovine Hrvatski košarkaški klub Zrinski na domaćem terenu dočekuje ekipu Širokog Brijega. Košarkaši Zrinskog pobjednici su Kupa Košarkaškog saveza Herceg Bosne. U finalnom susretu Plominči su u dvorani na Bijelom Brijegu pobijedili gradskog rivala Student s rezultatom 84-57. Igrači su stoga, kako je kazao trener, u jako dobroj formi. Što se njih tiče, dakle, mijenjali su pod košem, znači došao Kaštropil umjesto Đuguma. I znamo da imaju jednu mladu ekipu koja je, naravno, uz Kaštropila i playmakera Moćnika, ostali mladi igrači koji stvarno potencijal, veliki potencijal i protiv koji morate biti maksimalno, što se ono kaže, u tonusu svih 40 minuta. Igrač Mario Petrić taktiku kojom će zaustaviti Moćnika i Kaštropila nije htio otkriti. Tu on taktiku još nećemo otkrivati, ali mislim da je Vojica neugodni igrač, Kaštropil je stvarno jaki centar, Moćnik, dobar playmaker, brz, uništio je Kakanj sad zadnju utakmicu, stvarno odigrao vrhunsku utakmicu, ali govorim, već smo igrali protiv njega, znamo taktiku protiv njega i mislim, ako njih dvojicu zustavimo da uz nekog, ne razigramo nekog šutera, mislim da ćemo pobijediti utakmicu. Hercegovački derbi igra se 28. siječnja u dvorani pod Bijelim Brijegom.